Proslava Badnjeg dana počela je sječom badnjaka u ranim jutarnjim časovima. Dobro jutro, badnjače. Bože, pomozi. Nakon što je usječen u Gornjoj Dragotinji i okićen, badnjak je provezen kroz ulice grada i naselja u kojima su ga radosno dočekali vjernici. Badnji dan, kojim se najavljuje rođenje Isusa Hrista i najradosniji hrišćanski praznik Božić, za pravoslavne vjernike ima poseban značaj. Došli smo ovdje da dočekamo naš badnjak, da ispratimo i da uživamo svi u ovom velikom danu za sve pravoslavce, za sve Srbe, koji nama jako mnogo znači i vraća vjeru u narod, u život, u ljubav. Ovo je jedan od najradosnijih srpskih i pravoslavnih praznika koji se slavi ovdje u Prijedoru, inače u Republici Srpskoj i Srbiji. Evo, kao što vidite, veliki broj vjernika se danas okupio ovdje, i kolega i prijatelja, tako da smo mi svi zadovoljni. Drago mi je da smo se okupili ovako na naš ovaj dan, da očuvam našu tradiciju, da čestim svim građanima Prijedora i građanima Republike Srpske dan, naš badnji dan, badnje veče i Božić, da ga u slavlju, veselju, u krugu porodice proslavimo. Proslavi badnjeg dana u Prijedoru prisustvovali su i gosti iz inostranstva, od kojih su neki iz Austrije. On je prvi put ovdje na ovome događaj, on je inače katolik, ali je lijepo vidjeti i druge, naravno druge praznike, drugu vjeru kako oni to rade. Kum centralnog badnjaka ove godine bio je Zoran Šormaz. Badnjak prethodni našem najradostijem hrišćanskom prazniku Božiću i pokušavamo da se vratimo tradiciji i običajima našim narodnim, to jeste da se držimo naše porodice, vjere koja je stup našeg društva. Nakon cjelodnevnog obilaska prijedorskih ulica, badnjak je dočekan ispred hrama Svete Trojice, gdje je osveštan i naložen. Kao što je običajeno, naši vjernici se potrudili, jutro sporanili, usjekli badnjak, obišli naše parohije i evo predvečer je došli ovdje u hram Svete Trojice. Slijedi upravo osveštavanje badnjaka, tradicionalno nalaganje na vatru, u produžetku večernje bogosluženje, poslije večernje bogosluženja podjela badnjačića sa slamom kao blagoslov ovoga današnjega dana koji nosimo u svojim domovima, a potom ono zbog čega se najviše okupljamo jesu naše najmlađi, a to je pijukanje za djecu. Ovo jeste upravo mjesto, jeste dan za nas vjernike, pravoslavce, kada treba da se okupimo svi zajedno, naše porodice, naši prijatelji, da pošljemo jednu poruku mira, da budemo jedinstveni, da budemo zajedno, jer samo tako možemo opstati, da poštujemo naše običaje, našu tradiciju. Drago mi je posebno što se okupio velik broj naših najmlađih sugrađana. Još jednom, evo, želim svim našim pravoslavnim sugrađanima da čestitam Božić, uz tradicionalni pozdrav, mir Božji, Hristos se rodi. Jutarnjim liturgijama u pravoslavnim hramovima sutra će početi proslava Božića. U hramu Svete Trojice sveta liturgija i lomljenje čestnice počinje u 5 časova.